sono l'azione di cuore su di me. No. Devo lavorare un po' di stanno, diciamo. To se vuče na gore. Kako misliš? Da taj čak... Kako je vreći? Znam da se vreći, što bi pao video si. Mislim... Uglavnom ovi sjeli što se stavlja, to je kao... Ono, dobro, ali nije nema. Tako da ako nema sjela, nije problem. Ako nema zadržajte, onda nemaš ništa. A od nekog stavio? Pa, od prilike, mislim, ovdje piše kao max, znači ne smije da se napuni više ovdje. Da pređe ovo? Da. Dobro. Samo da nađem. Šalje mi na face posti. Pa, neću na face obučit ću. Koji ću staviti na komp ili ću obučiti na drive ili, mislim, možda i na YouTube, kada ću. Ovaj, okej, to je to, ovdje. Sad ovo bolno treba. Viš ovaj ventil desno skroz. Da. A sa crvenom cijepom? Da, njega samo okreneš da ide prema tebi. Je. I šta sad stisneš? Stisneš ovo. Samo čet, da. Onda ovo ovdje tri put. Vrati stoji na ovom kao vekom programu i kupiš. Dobro, lako je zapisati.